Njemačka produkcijska kuća Blue Planet TV, Osječko-baranjska županija i Osječki Pointers Travel odružili su se i u reportaži nazvanoj Moja Slavonija, Baranja i Srijem u trajanju od 42 minute. Njemci su obišli Osijek, Đakovo, Park prirode Kopački rit, Ilok, Erdut, Bizovačke toplice, Donji Miholjac, Babinu Gredu, Cernu. Nakon tjedan dana snimanja od jutra do mraka slijedi zahtjevna montaža, a domaćin buduće emisije ističe gostoljubivost ovdašnjih ljudi. Koliko ste znali o ovom dijelu Hrvatske prije nego što ste došli ovdje? Niti jednu stvar, prvi put sam ovdje, provodio sam vrijeme u Istri i Dalmaciji, ali nikada nisam bio u Slavoniji i vrlo sam impresioniran utjecajem različitih kultura i sigurno ću se ovdje vratiti sa cijelom obitelji. Slavonski gradovi, Kopački rit, ergela konja u Ivandvoru, prekrasni mali hoteli, hrana, sve će to naći svoje mjesto u reportaži. Gostoljubivo Slavonaca u kombinaciji sa znanjem njemačkog jezika za Njemca je vrlo primamljivo, kaže redatelj, jer kada rezerviraju odmor u Slavoniji, osjećaju se gotovo kao kod kuće. It's not the mass tourism. Nismo se koncentrirali na masovni, već individualni turizam i tu je veliki potencijal Slavonije koja nema velike hotele, već one male butik, ekskluzivne male hotele i privatne smještaje po cijeloj regiji. Mislim da je Slavonija turistički dijamant koji treba izbrusiti. Ova promocija pomoć je ovdašnjem turističkom sektoru koji jedva da opstaje ove godine i nema svoj novac za promidžbu i marketing, kažu u Osječko-baranjskoj županiji. Moramo biti spremni nakon korona krize pozvati na obilazak naše destinacije upravo iz razloga jer se kolektivna svijest putnika mijenja i traži se upravo ono što mi ovdje nudimo. Evo, to su nam potvrdile njihove impresije, a to je zdrava hrana, priroda, ruralne kuće za odmor, mali hoteli. I upravo iz tog razloga evo pokrenuli smo dakle suradnju. Projekt je osmišljen na osnovu istraživanja tržišta u Njemačkoj koje je pokazalo da su Njemci izuzetno zainteresirani za kontinentalni dio Hrvatske. Oko 30.000 eura tako su uložile Osječko-baranjska županija, 9 slavonskih turističkih zajednica uz Kopačke rit i Bizovačke toplice. Svi zajedno u stvari sufinanciraju taj projekt koji je namjerno se išlo da se odradi sada u ovo kasnu jesen kako bi se 2021. ova emisija od 42 minute puštala na njemačkim televizijama minimalno 30 puta kako je Tatjana to rekla, a kako bi se Njemci potaknuli u stvari na dolazak u ovaj dio Hrvatske. Vrijednost emitiranja na njemačkim televizijama više je od 360.000 eura, dodaje Weinpert. Reportaža iz hrvatskog odredišta na ovaj način sa poznatim Njemcem kao prezenterom do sada nije rađena. Prikazivat će se na tržištu Njemačke, Austrije i Švicarske tijekom siječnja sljedeće godine, a bit će dostupna i u cijelom svijetu na aplikacijama Amazon Prime i Samsung TV.